Naša kućanstva su, za razliku od, a sigurno preko 90% kućanstava u Europskoj uniji, pošteđena tog udara i do prvog četvrtog će imati istu cijenu plina, kao i električne energije, kao i struje. A od prvog četvrtog slijedi korekcija, ono na čemu vlada radi je da primarno zaštiti najugroženije skupine građana, na način da im sufinancira kako račune za struju, tako i račune za plin, u većem iznosu nego je to bilo do sada slučaj. Mi smo, naime, tu praksu vaučera imali u proteklom razdoblju. 63.000 kućanstava u Republici Hrvatskoj je dobivalo vaučere za struju. On će sad biti proširen za plin i bit će iznos povećan. Međutim, neovisno o ovoj akciji, mi ćemo raditi na tome da za sva kućanstva u Republici Hrvatskoj, s obzirom na naš stupanj razvijenosti u konačnici, košaricu u kojoj cijena struje i plina čini određeni udio, da za sva kućanstva bude olakšana situacija, tako što će država na sebe preuzeti dio ovog troška poskupljenja kroz smanjenje poreza na dodanu vrijednost u jednom dijelu, a u drugom dijelu i kroz nešto važno ulogu Hrvatske elektroprivrede u vremenu koje dolazi. Svjesni smo činjenice da povećanje cijene koje se očekuju će nositi umanjenje budžeta, odnosno raspoloživih sredstava na računima naših građana, međutim, ovaj izdat pogodio je već cijelu Europu, prošla godina je to zorno pokazala, mi smo uspjeli ga zadržati do prvog četvrtog, do kraja sezone grijanja de facto, barem u Dalmaciji, nadam se. A onda nakon toga ćemo djelovati, kako smo i rekli, u različitim smjerovima kako bi prevenirali značajni udar na našu kupovnu moć. Već smo to najavili, međutim, ponovit ću još jednom, do kraja mjeseca veljače predstavit ćemo ukupan paket mjera koji će obuhvatiti, vjerujem, sve segmente